Roman Taurus. Nagrađen književnom nagradom Fra Grgo Martić 2011. godine za najbolju knjigu proze. Autor knjige i narator Vlado Kudić. Veliki kamen leži tamo kao znak nekog vremena, težak poput nevjere u legendu, moćan poput daha da je oživi od zaborava. Šikota je znao da će dolac za koji je Anđelko prethodno postavio pravilo da se iskosi bez oštrenja, doista odlučiti o Kozbaši. Krenuo je. Anđelkov pritisak s leđa nije popuštao. Snaga ga je izdavala već nakon prve trećine planirane dužine. Bilo je očito da je kosa tupa. Njen zvuk više je podsjećao na mukli zvuk žetve žita srpovima, nego na briski sjek kose. Zamišljao je da je istom otkovao kosu i da je tek počeo kosidbu, da je svjež i odmoran. No sve misli kojima se pokušavao zavarati i odagnati stvarnost, držale bi ga tek po nekoliko minuta, a umor i iscrpljenost ponovno su ga vraćali u strmi dolac koji mu je nakon toga izgledao još dužim nego je stvarno bio. U ušima mu je neprestano odjekivala odvažna, dva put ponovljena kriska Anđelkovog glasa. Počeo se kolebati, vjerujući kako je Anđelko bio siguran u sebe, potpuno svjestan stvarne dužine, znajući da je može svladati. Zato je nakon nekog vremena počeo smišljati način kako bi uz neko dobro opravdanje koje bi upućivalo na to da nije kriv mogao prepustiti naslov. I uskoro je smislio. Otprilike na polovici pravca, točno ispred njega, rastao je Borić. Do njega je bilo još nekih 20 metara. Odlučio je smoći snage i stići dotle, a onda kosu slomiti o Borić. Tako bi izgubio naslov, ali ne bi priznao nemoć pred boljim. Bila je to teška odluka, jer je u to vrijeme prebiti kosu značilo i veliku štetu, a popravak kose
zahtijevao je dug put do neke od kovačnica u Bosni. Ponekad i više mjesečno čekanje ukoliko bi kosu poslao po kovaču, a onda čekao da na naredni pazar dođe s popravljenom kosom. Stigavši na nekoliko mahova do Borića, iskoristio je posljednje zalihe snage i toliko pritisnuo kosu da se poslije svakog maha ukazivalo crnilo zemlje, jer je travu gotovo brijao u korijenu, guleći ledinu pred sobom. Slijedio je posljednji zamah na Borić. Tim zamahom je trebao okončati cijelu agoniju. U želji da kosu prebije jednim mahom, kako ne bi izgledalo da to čini namjerno, zbog umora i pogrešne procjene, zahvatio ga je pod oštrim kutom pri peti kose i odrezao kao vlat trave. Deblje raslinje se pri košnji redovito zaobilazi zbog rizika od lomljenja kose, a ono tanje se pažljivo pokosi kako ne bi ostajalo i smetalo dogodine. Borić je trebalo pokositi prije najmanje 5-6 godina, kad je bio znatno tanji, no on je iz tko zna kojeg razloga ipak bio tu. U nevjerici što je napravio i muci zbog propalog plana, krisnuo je i s još nekoliko mahova nastavio brijati travu do zemlje. Taman kad je htio baciti kosu i priznati poraz, začuo je odjek kose pod brusom iza sebe. Okrenuo se. E jesi nezgodan, Ramče, izgovarao je zadihani Anđelko, oštreći kosu, iznenađen prizorom kojemu je upravo svjedočio, uvjeren da šikota ima snage na pretek kad tako smjelo brije ledinu koja istupi kosu nakon samo jednog maha kroz nju i odsjeca Boriće debljine palca. Anđelko je tim činom priznao poraz, potvrdivši šikoti naslov kozbaše, te ispao iz daljnjeg nadmetanja. To je značilo da i šikota, koji je disao plitko i ubrzano, povraćajući dušu koja mu je izmicala na usta, može stati i naoštriti kosu, pošto nitko od ostalih kosaca koji su bili daleko iza njih nije pokazivao interes za daljnje natjecanje. Vraćajući se kući, u predvečerje istog dana, šikota je s kosom na ramenu jedva vukao teške noge za sobom, mjestimice vrhovima opanaka parajući crte po zemlji. Došavši do jedne velike bukve na osami, legao je odmoriti se i ispružiti ukočena leđa. Razgranata bukva rasla je u prasuncu, a na tlu ispod stabla nalazio se debeli sloj suhog kao dukati žutog lišća kroz koji se nije uspijevala probiti niti jedna zelena travka. Splastivši se na debeloj postelji lišća, posve zadovoljan onim što je ostvario toga dana,
uskoro je zaspao. Kad se probudio, već je bilo svanulo, pa nikako nije mogao povjerovati da ga je san tako prevario. Pokušavši ustati, osjetio je još veću ukočenost tijela nego kad je legao odmoriti. Bilo je to više od hladnoće i ozeblosti tijekom noći nego od umora kojim je bio svladan. Trebalo mu je nekoliko minuta kako bi, pokrećući lagano glavu u različitim pravcima, razradio vrat, a potom i leđa. Gledajući u nebo, zaključio je, pošto sunce još nije bilo izašlo, da je rano jutro. Sve oko njega, osim mjesta na kojem je ležao, bilo je vlažno od jake rose. Računao je da bržim hodom za 2 sata može doći kući, oprati se, spremiti i stići na pučku misu u 11 sati. Veselio se susretu s ljudima, ni ne pomišljajući da propusti pohvaliti se osvojenim kurjukom koji mu je pripao kao najboljem kozbaši. Stigavši na Makljen, odakle je put obarao nizbrdo, dokuće mu nije trebalo više od 30 minuta. Iznenadio se kad je ugledao kupelice s ratilom na ramenima kako mu idu u susret. Ništa mu nije bilo jasno. Nedjelja je, svetkovina i neradni dan, pa je u prvi mah pomislio kako se radi o muslimankama. No nakon što im se približio, vidio je po hrvatskim narodnim nošnjama da su u pitanju katolkinje. Pomalo zbunjen, upitao je: "Je li zvonilo prvo, cure?" Misleći na kucanje u tate, kojima je u to doba označavan početak rane nedjeljne i drugih misa. Djevojke se zakikotaše i kroz smijeh, uzimajući to za šalu, odgovoriše: "A ja šta je, i prvo i drugo." Sad je pomislio da se one šale s njim, pa se nasmijao i dodao: "Ma, nikako ne more bit drugo, eno tek sunce izlazi." Pokazivao je u pravcu uzdola gdje je sunce, prvim zrakama kupajući ga zlatom, doticalo obronke brda Križ. Posve je drugačije na suprotnom kraju pri zalasku, kad rumen oblijeva obronke raduše po kojima, posijani vjetrom, rastu cvjetići iste boje, zbog čega su obronci prozvani rumenboci, što je vjerojatno kumovalo imenu naselja podno njega, Rumboci. "More, more, junače," slatko je dobacila jedna djevojka. "Nama su oba odzvonila do druge nedilje." Kikoćući se, nastavile su svoj put, još uvijek misleći kako se on šali s njima, a onda su zapjevale: "Imam dragog, imam dragog, ne odajem znaka, otkuće mi 20 koraka. Jučer mi je namigo na misi, a u kolu šapno, moja ti si."
pjesma se iz djevojačkih grla razlijegala planinom, najavljujući novi radni dan kojem su išle ususret radosne i spremne, unatoč skoroj vrućini koju je otkrivalo rano plavetnilo bez jednog oblačka kojoj će biti izložene tijekom cijeloga dana. Šikota je stajao zbunjen, gledajući za njima, slušajući vjerojatno tog trena skladanu pjesmu koja mu je nudila rješenje nejasnoće kojom je bio zatečen. Brzim hodom je krenuo dalje kako ne bi zakasnio na misu, kad mu je do svijesti doprlo da je pod bukvom prespavao subotnju noć cijelu nedjelju, pa se probudio tek u ponedjeljak ujutro. Zastao je, pa neodlučno napravio nekoliko koraka naprijed, a onda ponovno stao. Nakon kraćeg premišljanja okrenuo se i vrteći glavom u nevjerici zaputio se u staju na planini.